Ovo nije samo priča o jednom generalu. Ovo je priča o čovjeku koji je rat vidio prije nego što je rat službeno počeo. Dok su drugi još govorili o dogovorima, on je gledao vojarne, skladišta oružja i raspored snaga. Za njega pitanje više nije bilo hoće li rat doći. Pitanje je bilo hoće li Hrvatska biti spremna kada rat počne. Godina je 1990. a potom i rana 1991. Hrvatska država se tek rađa, u vihoru demokratskih promjena i golemih povijesnih očekivanja. No, dok se na trgovima slavi sloboda i najavljuje nova era, u sjeni institucija krije se surova, opasna stvarnost. Sustav je još uvijek duboko jugoslavenski. Službe sigurnosti, komunikacijski kanali i ono najvažnije, oružane snage, nalaze se pod kontrolom Beograda. Jugoslavenska narodna armija kontrolira ogromne količine naoružanja, raspoređene u stotinama vojarni diljem domovine. Hrvatska obrana u tom trenutku zapravo tek nastaje, skrivena iza formacija policijskih postrojbi, bez teškog naoružanja, bez logistike i bez jasne međunarodne potpore. Dok političari vode iscrpljujuće pregovore o budućnosti federacije, a međunarodna zajednica s distance poziva na mir i smirivanje strasti, na terenu se već jasno osjeća miris baruta. Barikade niču na cestama, a obavješteni podaci govore o masovnom naoružavanju pobunjenika. U tom ključnom, dramatičnom trenutku Martin Špegelj stupa na pozornicu povijesti. On nije bio čovjek koji je vjerovao da će se sve riješiti mirnim putem, niti je gajio iluzije o dobroj namjeri saveznih institucija. Dok je javnost još slušala govore o miru, Martin Špegelj je gledao nešto sasvim drugo. Gledao je vojarne, skladišta oružja, zapovjedne lance, raspored snaga. Ako ti se sviđa ovakav sadržaj, ostavi like i pretplati se. Za tebe je besplatno, a meni znači mnogo. I znao je da država koja čeka nenaoružana, u trenutku odluke može nestati prije nego što se uspije obraniti. Tko je zapravo bio Martin Špegelj? Da bismo razumjeli njegovu ulogu u ranim danima hrvatske obrane, moramo razumjeti njegovu prošlost. Špegelj je bio hrvatski general, ali i bivši visoki general Jugoslavenske narodne armije. Bio je to čovjek s ozbiljnim, desetljećima stjecanim vojnim iskustvom, netko tko je prošao sve stepenice unutar kompliciranog vojnog sustava bivše države. Upravo zbog toga postao je jedan od ključnih ljudi u početnoj organizaciji hrvatske obrane, preuzevši dužnost ministra obrane Republike Hrvatske u jednom od najopasnijih razdoblja njezine povijesti. Njegova stvarna važnost nije ležala u političkim proglasima, već u činjenici da je poznavao sustav iznutra. On nije gledao JN-a izvana, kao prijetnju o kojoj se čita u novinama. On je savršeno dobro znao kako taj golemi aparat razmišlja, kako funkcionira njegov zapovjedni lanac, gdje se točno nalaze strateške zalihe naoružanja i kako ta vojska može djelovati kada se politička kriza pretvori u otvoreni rat. Špegelj je znao imena generala koji sjede u Beogradu. Znao je njihove doktrine i njihove psihološke profile. Kada je preuzeo vođenje obrambenog resora, u rukama je imao znanje koje je u tom trenutku vrijedilo više od bilo kakvog političkog savezništva. Znao je da se Hrvatskoj ne suprotstavlja tek skupina pobunjenika, već dobro podmazana vojna mašinerija koja čeka pravu naredbu. U to predratno vrijeme Hrvatska se našla u gotovo nemogućoj poziciji. Država je imala golemu političku volju naroda, imala je neupitnu želju za samostalnošću, ali nije imala ono najvažnije za očuvanje te samostalnosti – razvijenu i opremljenu vojsku. S druge strane šahovske ploče stajala je JN-a. Imala je sve. Utvrđene vojarne u svakom većem hrvatskom gradu, skladišta municije, tisuće tenkova, razvijeno topništvo, zrakoplovstvo i strogu zapovjednu strukturu. Situacija je bila još gora ako se pogleda sudbina teritorijalne obrane.
Ta nekadašnja komponenta obrambenog sustava, koja je trebala poslužiti kao temelj za stvaranje nacionalne vojske, bila je razoružana neposredno prije demokratskih promjena. Oružje koje je pripadalo građanima Hrvatske oduzeto je i pospremljeno u skladišta pod izravnom kontrolom savezne vojske, pod kontrolom sustava koji Hrvatskoj nipošto nije išao u korist. Da stvar bude teža, međunarodni embargo na uvoz oružja, koji je ubrzo uveden, dodatno je otežavao svaku legalnu nabavu sredstava za obranu. Hrvatska je bila prisiljena činiti nemoguće: stvarati državu, graditi institucije i podizati obranu u isto vrijeme, dok joj je nad glavom visio mač u obliku jedne od najvećih vojski u Europi. Glavno pitanje ovog dramatičnog dijela povijesti glasilo je: kako uopće braniti državu koja se tek rađa, dok protiv sebe ima vojni sustav stare, neprijateljski nastrojene države? Martin Špegelj je na to pitanje nudio vrlo jasan i izravan odgovor. Od samog početka, on je rano i neumoljivo upozoravao da se Hrvatska mora hitno i bez odgađanja pripremiti za otvoreni oružani sukob. Unutar hrvatskog državnog vrha u to se vrijeme razvio duboki unutarnji sukob mišljenja i strategija. S jedne strane, političko vodstvo na čelu s predsjednikom Franjom Tuđmanom moralo je paziti na međunarodnu sliku Hrvatske. Morali su voditi računa o pregovorima, diplomatskim misijama i traženju međunarodnog priznanja. Hrvatska nije smjela učiniti niti jedan krivi korak koji bi je u očima svijeta prikazao kao agresora ili kao stranku koja izaziva sukobe. S druge strane, ljudi poput Špegelja razmišljali su isključivo vojnom logikom. Oni su razumjeli da bez oružja nema stvarne obrane i da nikakva diplomacija neće zaustaviti tenkovske divizije ako one krenu prema Zagrebu. Špegelj nije razmišljao kao političar koji mora smiriti kamere i zadovoljiti strane diplomate. On je razmišljao kao vojnik koji zna što znači kada jedna strana ima skladišta puna oružja, a druga strana vjeruje da će je spasiti deklaracije i politički razgovori. Za njega je svaki dan proveden u pregovorima bio izgubljen dan za nabavu pušaka, protutenkovskih sredstava i organizaciju dragovoljaca. Upravo iz te hitnosti i Špegeljeva uvjerenja da se vrijeme gubi, proizašao je događaj koji će šokirati cijelu tadašnju državu. Bila je to takozvana afera Špegelj. Događaj u kojem je jedna tajno snimljena traka zapalila i onako nestabilnu Jugoslaviju. Kontraobavještajna služba je NA, poznati KOS, uspjela je potajno snimiti Martina Špegelja tijekom jeseni 1990. godine, dok je u neformalnim razgovorima govorio o ilegalnoj nabavi oružja iz Mađarske, o organizaciji postrojbi i o planovima za napade na vojarne i časnike je NA u slučaju otvorenog sukoba. U siječnju 1991. godine ta je snimka emitirana na beogradskoj televiziji, izazvavši nezapamćen politički i medijski šok. Snimka nije bila samo informacija, nego moćno političko oružje. JNA i srpski mediji koristili su ove snimke kao konačan dokaz da se Hrvatska potajno sprema za rat, da formira paravojne postrojbe i da planira likvidacije. Službeni Beograd tražio je hitno uhićenje Špegelja i razoružavanje svih novostvorenih hrvatskih jedinica, nadajući se da će time slomiti hrvatsku težnju za neovisnošću prije nego što ona uopće dobije pravne okvire. No, prema svjedočenjima iz tog vremena, u samoj Hrvatskoj ova je epizoda gledana potpuno drugačije. Za većinu hrvatskog naroda i obrambenih struktura, snimka je bila samo dokaz da se obrana morala grozničavo pripremati, jer je opasnost već bila stvarna, opipljiva i prisutna. Iako su detalji i autentičnost pojedinih izjava na snimci godinama bili predmetom rasprava, ova je afera jasno pokazala do koje je mjere povjerenje unutar Jugoslavije već bilo nepovratno nestalo. Snimka je u rukama jednih bila dokaz zavjere, dok je u očima drugih bila dokaz da se Hrvatska pokušava spasiti prije nego što bude prekasno. U ovim dramatičnim trenucima došlo je do otvorenog sudara triju posve različitih logika.
triju strategija koje su se borile za prevlast u određivanju sudbine Hrvatske. Prva logika bila je Špegeljeva. Njezina suština bila je jednostavna. Hrvatska se mora naoružati i pripremiti odmah, frontalno i beskompromisno, jer rat neće čekati političke govore. Prema Špegeljevu planu, koji je predlagao u trenucima krize u Sloveniji i ranih sukoba u Hrvatskoj, trebalo je izvršiti opći napad na vojarne JNA diljem Hrvatske, blokirati ih, oduzeti im oružje i tako u jednom udaru stvoriti moćnu hrvatsku vojsku. On je vjerovao da je JNA u tom trenutku iznutra slaba, moralno rastrojena i nespremna za odlučan otpor, a koji se suprotstavi organizirana sila. Druga logika bila je logika hrvatskog političkog vodstva na čelu s predsjednikom Tuđmanom. Ta strategija nalagala je krajnji oprez. Hrvatska je pod svaku cijenu morala izbjeći da bude prikazana kao strana koja izaziva rat, kao agresor koji napada regularnu vojsku još uvijek priznate države. Političko vodstvo smatralo je Špegeljev plan preuranjenim i iznimno opasnim, strahujući da bi opći napad na vojarne dao JNA savršen izgovor za uvođenje izvanrednog stanja, potpunu vojnu okupaciju Hrvatske i slamanje mlade demokracije uz prešutno odobrenje međunarodne zajednice. Cilj ove logike bio je dobiti na vremenu, graditi institucije korak po korak, čekati međunarodnu podršku i priznanje, a oružane sukobe odgađati što je duže moguće. Treća logika bila je ona kojom se vodio vrh JNA i političko vodstvo u Beogradu. Njihov plan bio je hrvatske obrambene pripreme prikazati kao fašizam, kao neposrednu prijetnju opstanku srpskog naroda u Hrvatskoj i kao opravdanje za vojni pritisak, intervenciju ili potpunu političku kontrolu nad Zagrebom. Povijest se ovdje pokazuje kao prostor nevjerojatno teških odluka, gdje nije bilo jednostavnih odgovora i gdje je svaki krivi potez mogao značiti potpunu propast nacije. Događaji koji su uslijedili tijekom proljeća i ljeta 1991. godine pokazali su da Špegeljev strah od rata i njegova upozorenja nipošto nisu bili pretjerivanje. Nasilje se širilo poput požara, od Pakraca i Plitvica, preko Borova sela, pa sve do otvorenih napada na sela u Slavoniji i Dalmaciji. Sukobi su iz dana u dan postajali sve otvoreniji, brutalniji i krvaviji. Hrvatska javnost i političko vodstvo sve su više shvaćali da obrana domovine više nije tema za političke teorije i saborske rasprave, već pitanje pukog fizičkog opstanka naroda. Ono što je samo nekoliko mjeseci ranije u Špegeljevim dramatičnim procjenama izgledalo kao opasno vojničko predviđanje, uskoro je postalo surova, svakodnevna stvarnost na linijama fronte. Tenkovi su izišli na ulice, zrakoplovstvo je počelo bombardirati hrvatske gradove, a potreba za oružjem postala je pitanje života i smrti. Ipak, unatoč svemu, Martin Špegelj u hrvatskoj povjesnici ne ostaje zapisan kao jednodimenzionalan lik ili jednostavan heroj bez mane. On je danas figura oko koje se lome koplja i o kojoj povjesničari i sudionici događaja različito tumače pojedine epizode. Je li Špegelj bio vizionar? Čovjek koji je ranije i dublje od drugih shvatio kakva se katastrofa sprema i što zapravo dolazi s istoka? Ili je pak bio vojnik previše izravan, previše radikalan za jedan iznimno osjetljiv, krhak politički trenutak u kojem je diplomacija morala graditi temelje države? Je li njegova vojna logika, iako taktički ispravna, bila politički previše opasna za Hrvatsku, koja u tom trenutku još nije imala niti jednog međunarodnog saveznika? U javnosti se godinama raspravljalo o tome bi li Špegeljev plan napada na vojarne donio brzi završetak rata ili bi odveo Hrvatsku u potpunu katastrofu. No jedno pitanje ostaje lebdjeti iznad svih rasprava. Bi li Hrvatska uopće mogla preživjeti te prve, najteže mjesece, da nije bilo ljudi koji su, poput njega, razmišljali unaprijed i pripremali teren za otpor? Povijest Martina Špegelja nije samo povijest jednog generala.
To je povijest onog sudbonosnog trenutka u kojem Hrvatska više nije mogla niti smjela vjerovati da će je netko drugi obraniti. To je priča o strahu, grozničavoj pripremi, golemom riziku i odluci da se ne čeka pasivno vlastiti kraj, nego da se za opstanak i slobodu počne boriti prije nego što bude prekasno. Martin Špegelj ostaje trajni simbol jednog od najtežih i najkompliciranijih pitanja hrvatske povijesti. Što učiniti i kako postupiti kada znaš da rat dolazi, a tvoja država još uvijek nije spremna za njega? Odgovor na to pitanje Hrvatska je morala ispisati vlastitom krvlju u godinama koje su uslijedile. Ako želite saznati više o skrivenim stranicama hrvatske povijesti i ljudima koji su stvarali s našu obranu, podržite naš rad, pretplatite se na kanal Domovinski dosje TV i ostavite svoje mišljenje u komentarima.